U posljednjih 6 godina u Slavonskom je Brodu ugašeno 5905 radnih mjesta. Mnoge su mlade obitelji u potrazi za boljim životom otišle izvan granica Lijepe naše. Slavonski Brod prošle godine bio posljednji na popisu gradova po iznosu sredstava povučenih iz europskih fondova. No unatoč tome, 7. grad po veličini u Hrvatskoj mora biti lijep. Odlično, odlično, super, urađeno, odrađeno, lijep. Prekrasan je. Prekrasan je. Prekrasan je. Još se nadam lijepom cvijeću i zelenilu i bit će super. Danas sam ga prvi put vidio, ne znam šta će biti u okviru njega, ali bit će vjerojatno lijepo. A tu ljepotu Brođani će skupo platiti, čak 500.000 kuna. Da li je bilo nužno? Pa mislim da je. Grad Slavonski Brod je jedan od većih gradova u Republici Hrvatskoj. Bar po nečemu se možemo ponositi. Mislim da Brođani podržavaju ovaj projekt. Mislim da... Da to vredi toliko. Eto, ja imam takvo mišljenje. Sviđa mi se, ali mislim da je to malo bacanje novaca, para, da je previše kitnjast. Pa, sad to sve zavisi od vođača, ova dogovora, ovakvi neki pregovora, jel? Politički, lijevo, desno. Ovisi što će biti, a malo je, čini se malo previše. A sad, kakva će biti konačna verzija, vidjet ćemo. Za naš život ovdje, i stanje u našoj državi je puno. Križanje kod Halajka donedavno je bila crna točka na gradskim prometnicama. Novi kružni tok riješio je brojne probleme, međutim njegov novi izgled donio je sa sobom i neke nove. Brojni Brođani žale se na smanjenje preglednosti. Previsoko. Mislim da bi kružni tokovi trebali biti pregledni. Zato što ne vidite što ne stane ništa, da. Svaki dan ovim putem pješice ili automobilom prolazi iz Rinka. Ja sam o tom razmišljala gledajući kako idu, jer nemamo dobar pregled dolaska ljudi sa semafora. No u gradu ističu, takvim izgledom žele podsjetiti da je Slavonski Brod i dalje industrijski grad. Ovo je jedan način da malo posjetimo i Brođane, da živimo u gradu gdje postoji tvornica Đure Đakovića, bez obzira u kom je ona obliku sad, ali i sad u onom krugu radi negdje 5.500-6.000 Brođana i ljudi iz okolice Broda. I dalje nedovoljno da nahrani sva gladna usta na području grada. Dok se to ne promijeni, pažnja i koncentracija vozača ne smiju popustiti niti u jednom trenutku. Ovo je samo zakompliciralo sva, kako da kažem, otežalo, jel? On je bio dobar. I prije bilo kakvog uređenja.